cilj bio je da Varaždin postane jedan od glavnih pokretača moderne Hrvatske. Kad se već činilo da su za tekstilnog giganta sa sjevera Hrvatske istoimeni nogometni klub teški dani završili, jutarnja vijest ceste u Posedarju tog petka 20. srpnja 2001. sve je osupnula, a nade učinila manjima. U prometnoj nesreći smrtno je stradao glavni direktor Varteksa i predsjednik nogometnog kluba Anđelko Herjavec. I znani i neznani u njegovu rodnom Varaždinu zvali su ga Đelac. U Hrvatskoj 90-ih taj Đelac bio je simbol uspjeha, nade i vjere da je bolje moguće. Ako misliš da nekaj možeš napraviti, poginuti za to da to napraviš. Njegova životna priča nalik je na onu američkom snu. Dijete skromnih radnika, gradski fakin. Završio je fakultet organizacije i informatike u Varaždinu, pa magistrirao na ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Prvi posao dobio u Levisu, Varteksovoj potrušnici. On je naučio o ekonomiji razmišljati na zapadnjački način. Ja sam dijete Levisa, uvijek bi isticao. Njegov talent, brzine razmišljanja i žar kojim je pristupao poslu brzo su primijećeni. Pozvan je za predsjednika nogometnog kluba Varteks. Đelac je volio košarku, bio strastveni kartaš, a otad je postao i lud za nogometom. I počeo je san, koji je kratko trajao, ali ga je sigurno bilo lijepo sanjati. Nogometni klub Varteks, prvoligaš, prezimljavanje u Europi. Pogon Levisa u Novom Marofu dugo je održavao Varteks na životu. Kad je voda došla do grla, vrući krumpir prebacili su Herjavcu. On je u maniri najvećih izazov prihvatio. Bio je rođeni vođa, vjerovao u sebe i pozitivnu energiju koju je zarazno širio posvuda oko sebe. Bio je nezaobilazan u Varaždinu, hrvatska javnost cijenila ga je i odobravala. Herjavčev cilj bio je da Varaždin postane jedan od glavnih pokretača moderne Hrvatske. Za taj cilj nije žalio vremena, niti se štedio. Manchester je pojam svjetskog tekstila. Varteks i Varaždin je pojam hrvatskog tekstila. Uvijek vadiš kaj imaš svoje, koji su tvoji korijeni, od kuda kreneš i na kakav način da napraviš jedan imidž, jer imidž is everything, vele. Nažalost, američki san Anđelka Herjavca Đelca prekratko je trajao. Prekinut je u njegovoj 41. Samo je nebo iznad nas.